U prirodnim ljepotama Zapadnohercegovačke županije može se uživati iz udobnosti naslonjača i bez odlaska na stvarne lokacije. Virtualno dostupni na jedan klik su slapovi Kravice, kanjoni rijeka Tihaljine i Borka te najviši vrh Hercegovine. Nekako približimo taj osjećaj ljudima koji su putovali virtualno, da im približimo taj osjećaj, da oni imaju taj doživljaj tog prostora i da se odluče u biti da taj prostor posjete uživo. Novi način prezentacije turističkih potencijala donio je Zapadnohercegovačkoj županiji priznanje za najbolji nastup na Mostarskome sajmu. Stvaraju i uvjete kroz strategiju i zakonsku regulativu za ruralni i turistički razvoj. Drago mi je da su svi zainteresirani, šira javnost mogla vidjeti sve to što mi pripremamo u smislu pripreme strategije, u organizacijskom smislu za promociju naše županije. Da se uveže javni sektor, privatni sektor, poduzetništvo sa ciljem privlačenja kako po općinama, tako i gradovima, odnosno same županije Zapadnohercegovačke za strane investitore i domaće, naravno, kao i povećanje konkurentnosti. Paralelno s drugim aktivnostima, Zapadnohercegovačka županija radi na promociji virtualnih turističkih lokacija. Zipline, kanjoning i druge aktivnosti u prirodi bit će u ponudi, kako je najavljeno, već od iduće turističke sezone.